Kandidati Hrvatske demokratske zajednice u 10. izbornoj jedinici su jutro započeli nabavkom namirnica, ribe na splitskoj Paškariji te voća i povrća na splitskom pazaru. U popodnevnim satima kandidati su obišli Imotsku krajinu, Runoviće, Zmijavce, Pozvablje i Proložac. '26.6. je Međunarodni dan borbe protiv droga i malverzacije, kupoprodaje i ostalih transakcija droga u svijetu. Da je samo u prošloj godini, mlađih od 35 godina, umrlo 262 osobe od droge. Da ih je trenutno na liječenju 6820 osoba. Sve mlađih od 35 godina. Je li to ono zbog čega se oni zalažu? Neće, gospodo, proći. Poglavito neće proći u hrvatskom srcu, u Imotskom kraju. Sa splitsko-dalmatinskim županom Bobanom u posjet krajini su došli kandidati Ante Mihanović, Jure Brkan te Ivan Budalić, koji je bio ujedno i u svojstvu domaćina. Vlada HDZ-a uradila još jednu ogromnu stvar. Smanjila je PDV na hotelijerstvo sa 25 na 13%. A to je omogućilo poslodavcima da podignu plaće u protekle 4 godine za 35% su narasle plaće u turizmu. I onda sve to skupa dovede da prošle godine u Hrvatsku dođe 18 milijuna turista, da ostvaru 108 milijuna noćenja i donesu ovoj državi 12 milijardi eura prihoda. Nemamo nikakve predrasude, mi ne dijelimo. Oni dijele i općine i ne pojavljuju se, a sve to odradimo vlastitim sredstvima za dobrobit onoga ko je iz Podbablja ili iz Runovića ili iz Prološca. Sve radimo za opće dobro. To je politika. Rad za opće dobro. I ja u ove ljude vjerujem na listi, bilo koga da izaberete. Sigurno nećete pogriješiti, to vam ja jamčim. Kandidati su osvojili povjerenje biračkog tijela u mjestima Imotske krajine, zbog čega kandidati vjeruju kako će na tom području uvjerljivo pobijediti.